Iako je zagrebački gradonačelnik iz druge polovice 19. stoljeća Josip Hofmann imao zanimljivu i važnu karijeru u zagrebačkoj javnoj gradskoj službi, nije ostavio puno podataka o svojem privatnom životu. Zna se da se u politiku uključio 40. godina 19. stoljeća kada je svoje prezime promijenio u Dvoranić. Bavio se novinarskim i uredničkim poslom, no kad se odlučio primiti unosnijeg pravničkog posla za koji se školovao, zatražio je povratak starog prezimena. Radio kao odvjetnik i marljivim radom te štednjom stekao znatan imetak. Punih 30 godina radio je kao javni bilježnik grada Zagreba, a u kolovozu 1881. bio je izabran za zagrebačkog gradonačelnika. Tijekom njegova mandata intenzivno se obnavljao grad, stradao u katastrofalnom potresu godinu dana prije. Obnova porušenih i oštećenih zgrada počela je već u doba njegova prethodnika, Matije Mrazovića, no u Hofmanovo vrijeme doživjela je pravi zamah. Intenzivno se urbanizirao Donji grad, proširivao i obnavljao Jelačićev trg, na kojem je izgrađeno nekoliko reprezentativnih zgrada. Reprezentativne građevine izgrađene su i na prostoru oko današnjeg Hrvatskog narodnog kazališta, te u Gundulićevoj ulici. Restaurirana je crkva Svetog Marka, većim dijelom obnovljena Zagrebačka katedrala, počela gradnja arkada na Mirogoju i otvorena Strossmayerova galerija. Zagrebačko sveučilište trajno je tada smješteno u zgradu na današnjem trgu Maršala Tita. Tijekom njegova mandata u Zagrebu je uveden i telefon. Samo 5 godina nakon što je Alexander Graham Bell izumio prvi upotrebljivi telefon, u jesen 1881. uspostavljena je prva telefonska veza u Zagrebu između gradskog poglavarstva i gradskog vodovoda. Veliki je problem u to doba bila i gradska kanalizacija, u čijoj se gradnji Hofmann angažirao kao gradonačelnik. Sve veća urbanizacija i porast stanovništva povećavali su prometne probleme, pa je gradsko poglavarstvo pod Hofmanovim vodstvom raspisalo natječaj za uvođenje tramvaja. Taj problem gradonačelnik Hofmann nije uspio riješiti u svojem mandatu. Umro je od upale pluća 19. ožujka 1892. u svojoj kući u Dugoj ulici, danas Radićevoj, na broju 28, a pokopan je na zagrebačkom groblju Mirogoju.